A recite, kak je biti Samoborka? Kak je biti Samoborka? Pa evo vidite, dakle prva polovica 19. stoljeća. U Samoboru je lijepo živjeti. Na glavnom trgu imamo obiteljsku kuću, budući da su moji roditelji trgovci porijeklom iz Italije. U našoj trgovini možete kupiti sve začine koje vam mašta dozvoli. Možete kupiti ljekovite trave, možete kupiti, dobro za ovu dobu možda ne nužno alkohol, ali možete kupiti muštardu, možete kupiti sve što vam je potrebno za gvirc, osjetite medičare i kupite jedno fino piće od meda. A dobro, je li malo indiskrecije u vašem životu? Je to istina da ste vi nešto sa tim Stankom Razom imali? Pa gledajte, što se tiče Stanka, kažu da smo na ovom ovdje gore balkonu, bit ću malo prosta, ljubovali. Međutim, istina je da smo se Stanko i ja poznavali. Istina je da je Stanko kao Slovenac meni za ljubav naučio hrvatski jezik. Istina je da je Stanko volio piti, da je volio Samobor i da je volio dobro društvo. Ne znam jeste li primijetili da Stanka nema danas. Pa dobro, gdje je? Stanko voli izlaziti sa dečkima, tako je bilo i prošlu noć, tako da nije istina da smo mi baš svaku večer bili na ovom balkonu, budući da je ovaj balkon izgrađen nekoliko godina nakon našeg života. Tako da dio je istina, taj dio ću zadržati za sebe, a dio prepuštam vašoj mašti. Hvala.